je naime od Europske unije dobio oko 60 milijuna eura za rekonstrukciju svog javnog prijevoza. Tim će novcem, kažu među ostalim, kupiti nove autobuse, a zanima ih i uvođenje elektronskog sustava naplate. U Osijek su stoga došli vidjeti kako takav sustav funkcionira. 7 golemih grada na Bulgariji, uključitelno stolicite, iskat da rešat... Nekoliko velikih gradova u Bugarskoj, uključujući glavni grad Sofiju, trude se riješiti problem s prometom i gužvama. Burgas je izabran za pilot projekt, odnosno bit će prvi grad u Bugarskoj koji će uvesti takav sustav. Moramo ostvariti nekoliko ciljeva, a jedan od prvih je što prije pokrenuti projekt, te ne činiti pogreške koje imaju drugi gradovi. Nikakve greške koje da ga prenesem u drugite gradove. Predstavnici grada Osijeka izrazili su zadovoljstvo što mogu svojim primjerom pomoći bugarskim kolegama. Razmjena iskustva vrlo je bitna, te i Osijek iz ovoga susreta može učiti. Samim tim smo dobili informaciju kako bi sutra mogli i mi za nekoliko godina doći u situaciju gdje ozbiljna sredstva možemo iskoristiti iz Unije, pa onda ne treba biti previše pametan i ponoviti koje su prednosti u stvari ulaska u Unije. Osim Osijeka, vodeći ljudi bugarskog Burgasa obići će i druge hrvatske gradove, a sve kako bi što bolje u svom gradu unaprijedili javni prijevoz.